mislim da prije svega treba zahvaliti hrvatskim medijima koji otkrivaju ove stvari. To je paradoks hrvatske politike, paradoks gdje s jedne strane kontinuirano se čine kriminalne radnje od strane duopola HDZ-a i SDP-a. S druge strane, imate situaciju da u Hrvatskom saboru sve više to postaje jedna smijurija gdje bahati premijer čini što ga je volja ili ima svoju trgovačku koaliciju i samim tim, dakle, evo, vi mediji postajete mjesto gdje se događaju bitne stvari, a ovakve medijske tiskovne konferencije postaju mjesto gdje se saznaju stvari i koje se poslije komentiraju u mediji. Dobro, niste da će vam ostati ili da će ga tako ostati? Gospodin Žinić. Ne, kako sve? A čujte, formalno pravno, on je legitimno izabran župan, nekakvih prigovora na njegov rad i djelovanje bilo i ranije, međutim nije se dogodilo ništa. Tako da, ja mislim da u svakoj županiji imate barem 4 Žinića, recimo to tako, i evo, Boga molim da se vi potrudite i da ih izložite sudu javnosti, a onda se isto tako o tom isto Bogu molim da hrvatski birači na već sljedećim lokalnim izborima prepoznaju. Nemojte glasovati ni za Most, ni za HDZ, ni za SDP, ni za Domovinski pokret. Glasujte za te ljude. Promijenite nešto. Jedini način da napravimo nešto u ovoj zemlji je da se dogodi promjena i da u poziciju vlasti dođu ljudi koji su neopterećeni tim silnim aferama koje su poput termita nagrizli hrvatsko društvo i ta korupcijska mreža je toliko jaka i velika da neće biti nikakvog spasa i džaba su nam svi ovi zakoni, džaba nam je uzalud sve ukoliko nastavimo raditi s istim ljudima.